Dobar dan svima, evo zadovoljstvo mi je biti danas u Splitu uoči drugog kruga lokalnih izbora i dati snažnu podršku u svoje osobno ime, u ime vodstva Hrvatske demokratske zajednice, našem kandidatu za gradonačelnika Vici Mihanoviću i našem kandidatu za drugi mandat župana Splitsko-dalmatinske županije Blaženku Bobanu. Želim također zahvaliti Andru Krstuloviću Opari koji je ovdje sa nama na protekle 4 godine predanog rada za boljitak Splita, svih Spličanki i Spličana, a uvjeren sam da ćemo u nedjelju obnoviti većinsko povjerenje ovdje u drugom krugu i da će Vice Mihanović imati prigodu, kao što je pokazao u nizu sučeljavanja proteklih dana, realizirati svoje znanje, svoj entuzijazam i svoj program za budućnost Splita. Svakome ko pozna politiku, na prvi pogled je u tim debatama bilo jasno da Vice zna što su to nadležnosti grada, koje su to ovlasti gradonačelnika, koje su to ključne teme za boljitak građana Splita. I zato sam uvjeren da će on sa svojim iskustvom ravnatelja lučke uprave, čovjeka koji se dokazao i u biznisu, koji je bio u gospodarstvu, koji je radio na javnim funkcijama, koji dobro pozna sve teme ovoga grada i koji će, siguran sam, provesti program koji će Split učiniti boljim i kvalitetnijim u razdoblju od iduće 4 godine. Dakle, Split je uvijek bio otvoren, mediteranski, inkluzivni grad, nije nikad bio otok i zato nam je izuzetno važna suradnja sa svima koji nam mogu pomoći u realizaciji projekata koje smo najavili u ovoj kampanji. Tu nam, naravno, najveću ulogu ima Vlada Republike Hrvatske, što moramo imati odlične odnose da bi s pomoć Vlade i premijera Plenkovića realizirali projekte koje smo najavili. Nedjelja je više značno bitna. Ova nedjelja 30. svibnja. Bitna je prije svega što taj dan građani Hrvatske slave dan državnosti. Svaka država dan državnosti drži kao jedan od najvažnijih dana u jednoj kalendarskoj godini. Zato odmah zahvaljujem predsjedniku Vlade gospodinu Andreju Plenkoviću što je skupa s Vladom donio za 2 godine odluku da se taj dan vrati tamo gdje hrvatsko srce i kuca, s datumom s kojim hrvatski narod živi. I zbog toga kalendar je htio da zbog bitnosti ove nedjelje se poklopi s drugim krugom izbora. Taj drugi krug izbora u Splitu, poštovane Spličanke i Spličani, znajte, imate birati između čovjeka koji zna, koji se dokazao i u privatnom sektoru, koji se dokazao upravljajući tako jednom velikom ustanovom bitnom, koji jako dobro iz te pozicije koristi sredstva Europske unije. Ma jednom riječju, čovjek koji se ne ruga Splitu, nego čovjek koji voli Split.